Ić. Ne, naravno da ne treba, ja. <laughs> Šta će ti taj te <laughs> Dobro. <laughs> A, šali se tvoj čika Đorđe. Kaži srce. Da? Dopis? Na, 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 ništa nije prošlo. Ja imam knjigu protokola ispred sebe. Apcu. Ne znamo mi ništa o tome. Šta treba da se započne? Digitronizacija? Ja koristim Digitron sine od 72 e ja Digitron buje, ja koristim kad mi je trebalo garin... Morati malo da upotrebimo, Razovete? Sve će ići... Marš. Marš! izađi napolje! Kroz kompjuter Marš samo... napolje izađi! Samo da vam moram... Marš ove... pod opis kad sam rekao! E, jebika. Šta je bilo, đoko kakva digitalizacija? Ma kakva digitalizacija šta pričeš to? Nemoj da te neko čuje u današnje vrijeme.